koji čimbenici utječu na rezultate mamografije veći dio ženske tjeskobe zbog mamografskog pregleda za rak dojke može biti njezina zabrinut zbog toga što rezultati mamografije možda nisu točni i mogu dovesti do lažno pozitivnog rezultata ili još gore propuštene kancerogene kvržice maligna kvržica se pojavljuje kao bijelo područje na mamografskoj slici Nažalost, slično mnogim benignim kvržicama i normalnom gustom tkivu dojke. Neki očimbenika koji uzrokuju netočnosti u rezultatima mamografije uključuju zakazivanje mamografskog pregleda za tjedan dana nakon završetka menstruacije i netrošenje antiperspiranta ili dezodoransa na dan postupka mamografije. Žene bi trebale mudro odabrati mamografske sadržaje i radiologe. Ostali čimbenici koji utječu na mamografski pregled su izvan kontrole žene, kao što su njezina dob, gustoća tkiva dojke ili obiteljska anamneza raka dojke. Mamogram je vrsta rendgenskog snimanja tkiva dojke koje se koristi za lociranje abnormalnosti u tkivu dojke koje može ukazivati na kancerozne mase. Tkivo dojke sastoji se od vlaknastog vezivnog tkiva i masnog tkiva. Normalno tkivo dojke pojavljuje se na mamogramu kao bijele mrlje, dok je masno tkivo između njih tamni prostor. Nažalost, normalno gusto tkivo dojke može oponašati pojavu malignih kvržica, zatamniti očitavanja ili maskirati rak dojke. Mlađe žene često imaju gušće tkivo dojke u prosjeku od starijih žena. Neke žene s rizikom od lažno pozitivnih rezultata mamografije su one koje imaju obiteljsku anamnezu raka dojke, žene koje su primile zračenje ili kemoterapiju za druge vrste raka i žene koje uzimaju estrogen. Mogući razlog za to može biti zato što su te žene izložene većem riziku od raka dojke, a radiolog je posebno oprezan u pogledu sumnjivih rezultata mamografije. Druga mogućnost je da lijekovi i hormoni mogu uzrokovati promjene u tkivu dojke. Mamogramima nedostaje otprilike 15 do 20% svih karcinoma dojke. Iako su mnogi od njih vidljivi na rentgenskom snimku i previđeni, mnogi karcinomi su propustili zbog ustog tkiva dojke ili implantata dojke koji zamagljuju rezultate. Žene s implantatima trebale bi obavijestiti mamografsku ustanovu prilikom zakazivanja pregleda i zatražiti radiologa koji ima iskustva u testiranju žena koje su imale implantate. Žene prije menopauze trebaju pokušati zakazati mamografiju tjedan dana nakon menstruacije. Tijekom dva tjedna prije menstruacije, dojke mogu postati otečene i nježne oteklina može otežati dobivanje točnih rezultata mamografije dok nježnost može učiniti da se žena osjeća više nelagode tijekom postupka žene mogu povećati vjerojatno da su njihovi mamografski rezultati točni odabirom objekta koji zapošljava specijalistu za snimanje dojki na licu mjesta i odabirom radiologa koji je često revidiran i koji je završio zajednicu za snimanje dojki jedna je studija pokazala da objekti koji zadovoljavaju te kvalifikacije imaju točnije rezultate. Pokazalo se da je digitalna mamografija točnija od tradicionalne mamografije, tako da žene s većim rizikom za netočne rezultate možda žele izabrati ustanovu koja koristi tehnologiju digitalne mamografije.